Na području regije Doboj žive 184 osobe sa težim ili lakšim oštećenjima vida. Kako su rekli iz Dobojskog udruženja slijepih i slabovidnih osoba, suočeni su sa brojnim problemima, a najveći je zaposlenje. Njih 90-ak ističu radno sposobno, a zaposlene mogu da nabroje na prste jedne ruke. Predrag Radojčić iz udruženja slijepih i slabovidnih Doboje bez posla. Aplicirao je do sada na veliki broj konkursa, međutim bez rezultata. Kada već dođem na razgovor za posao, kada potencijalni poslodavac uoči da sam ja osoba sa oštećenim vidom, onda tu postoje razna pravdanja, izbjegavanja. Naime, postoji ta izvjesna predrasuda da osobe sa bilo kojim invaliditetom, naročito sa oštećenim vidom, ne mogu da postignu dobre performanse. Dragan Dostanić, ratni vojni invalid treće grupe sa 90% invaliditeta, je zaposlen kao nastavnik matematike u jednoj dobojskoj osnovnoj školi. Prema njegovim riječima, njemu nije bilo teško da dođe do posla jer je riječ o zanimanju koje je deficitarno. Ja tu invalidnost nisam doživio kao kraj svijeta, nego sam ulagao na sebe, ulagao sam u svoje obrazovanje, što mi se na kraju isplatilo. Inače sam završio saobraćajni fakultet, završio sam fakultet matematike i informatike, što mi je omogućilo da dođem do jednog pristojnog zaposlenja. Na evidenciji Dobojske filijale Zavoda za zapošljavanje Srpske je 96 osoba sa invaliditetom koje traže posao. Poslodavci kažu rijetko zapošljavaju ovu kategoriju stanovništva. Zavod pokušava da kroz projekte zaposli što veći broj ratnih vojnih invalida. Zavod za zapošljavanje svake godine ima program zapošljavanja, zove se Zajedno do posla, koje se odnose na zapošljavanje osoba, ratnih vojnih invalida, djece poginulih boraca i djeca poginulih boraca i demobilisani borci u duši. Tako da zavod u okviru svojih aktivnosti ima znači, programe zapošljavanja. Predsjednik Dobojskog parlamenta naglašava da sigurno 3 do 4 osobe sa invaliditetom zaposlenje mogu naći i u administrativnoj službi grada. Oni su sposobni doći na posao i da rade na šalteru bez ikakvih problema da mogu da rade. Da li je to na protokolu, da li je to na prijemu, da li je to na informacijama, da oni mogu obavljati taj posao sasvim normalno. Koalicija organizacija osoba sa invaliditetom regije Doboj skoro 2 godine vodi kampanju za izmjenu pravilnika o pravu na medicinska sredstva i ortopedska pomagala. Traže da se pojednostave procedure dobijanja ortopedskih pomagala, poboljša njihov kvalitet kao i da se smanje rokovi trajanja. Prijedlozi izmjena pravilnika koje su dostavili nadležnim institucijama još nisu prihvaćeni, pa će, kažu, i u novoj godini nastaviti sa aktivnostima kako bi se to stanje promijenilo.